Svatko od nas ima svoj san i svoje razloge, i svoju djecu, i svoju krv, i svoje majke, i svoju plaću, i svoje civilizacije, i historije, i tamnice, i pravdu. Ove noći bit će ubijen čovjek koji ne ubija. Gore na Dunavu, gdje sam čekao zoru jedne noći na mostovima, i tamo jednoga dana na Nilu, gdje se javljao mjesec u pratnji zemljanih bubnjeva, tmine i očaja. Krv je umirala, ugledavši svjetlo zvijezda. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno mi hoće sve sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odrknemo sebe i pobjegnemo svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša, dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranjiv i umoran u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom. Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje, tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako vam ostalo još mladenačkog šaputanja,
pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima je još urezana vaša imena, sjenu koju su istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko jednostavno sve ukrao, jer kako objasni da sjene nema. Nema izloga u kojem ste se divili vlastnim radostima. Nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena. Sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijenje. Zatim svoju sadašnjost. A onda, ako vam ostane snage, uložite u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, znam, ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama, samo skriven, da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Jedan sad zazvali grad, sad su bolnice, nemaju milost. Rekoše nam: vi ste uvijek bili roblje, a vaša povijest nalik je na groblje. Kako ne niti pravog krsta nema, ponegdje ploča bez imena njema. I korov svuda, za sve su pute, otaca vaših kosti razasute. U rodnom klub mrtvaca, sane djevlju, udjeli su kao djubre zemlju. I nestane ih pusti, bez pomena, u vašu prošlost zastrela je sjena i ovi je vrat. Sve u meni na to tiče, lažu, iako nema raka, spomenika, zidina, ploča, pergamena, slika. Ja ipak znam što bi je i kako bi je. Ne razasute na sve četiri strane, već u mom srcu leže ukopane. Od tarca mojih put kosti sve. Podnojili su tlo iz koga nikog, nivu što gradim, putove što sičam.